Jajce u sadašnjosti i jajce u budućnosti. Jajce, kraljevski grad, grad raznolik u svakom pogledu. Grad u kojem postoje rijeke i jezera, planine i brda. Grad koji ima prelijepu pesmu i čuvenu knjigu. Sva ljepota u jednom. Ali ima i dvije škole pod jednim krovom. Kako i zašto? Ne znam. Nije da nisam pitao. Jesam, ali nisam shvatio. Vodio sam sestru u vrtić i vidio puno mališana kako se igraju. Svi su ulazili na ista vrata. U mojoj školi je drugačije i moja sestra ne ide sa svojim vršnjacima i vrtićama. Pitala me zašto je to tako, ali ja joj nisam znao objasniti. Bliži se proljeće, topli i vedri dan dolazi. Ponovo ću igrati basketa na parama sa Malikom, Kenom, Ivanom, Gabrielom. Ići ćemo na branu, na kupanje, na bilijar, vožnim biciklom, ali nećemo svi zajedno skupa u školske kupe. Mama kaže da samo ljudi koji ne žele dobro ovom gradu mogu odrediti da se u jednoj državi uči jezik, historija, kultura druge države. Ja opet ne shvatam. Vjerujem u ovaj grad i ove ljude. Vjerujem da zajednički možemo puno urediti kupališta, igrališta, biciklističke staze, dovesti u naš grad turiste, sportiste, otvoriti nova radna mjesta, ne napuštati grad i promovisati jajce u najljepšem svijetu, ići zajedno ka istom cilju, a to su bolji uslovi života, učiti i poznavati svoju zemlju, svoj grad, cijeniti svoje komšije, poznavati i prihvatiti prošlost, osnovni su temelji zdrave